Vidite oglas da se poklanja teren. S lijeve strane terena Vulkan, a s desne strane terena Gejzir. Hm. Hoćete li ga kupiti? Da vidimo ko nas zove. Mi dajemo oglase, a vi zovete. Halo? Halo? E, dobar dan. <laughs> ovaj, Zovem vezano za ovaj vaš oglas, a me interesira za vikendice. U čemu je kvaka? <laughs> Jer, e, gospođo, ne, gospođo, ne znam da ste čitali Kvaka 22. E, nisam. Ne, gospođo, nije, ne prodajem vikendicu, nego teren. Teren. Aha, piše poklanjam vikendicu o Ne, bila je vikendica, ali su... Priča vam ide ovako, ako vas zanima. Pa ako imate živaca iz priče. Da, priča je dosta... Priča je bila u svim mogućim medijima. E, Čak se, čak se snimio, ako ste možda gledali e, u jednoj e, jemenskoj produkciji film. Nisam, nisam. Niste gledali? E, Tigalija satana mo, kuća pored mora se zove. O, e, o čemu se radi? Radi se o tome da, mm, jučer je bilo, bo ste gledali jučer Dnevnik. Nažalost ili na sreću dnevnike gledam sve manje. I bolje. Gledajte, jučer ako ste možda čuli, pokraj tog terena je eruptiro vulkan. A nisam, nisam, nisam. Da, taj to teren, to vam je 8000 kvadrata i tamo je bila jedna prekrasan dvorac, 1816 je sagrađen i te, te godine prvi put tamo eruptirao uh, vulkan Etna 2. Znači... Oh. To je jedan mali etna vulkan. Molim? Etna je u Italiji. Nisam čula da kod nas ima Etna. Ne, ovo je Etna 2. To je jedan sestrinski vulkan, vrlo mali, promjera 6 metara, koji, koji su jednim kanalom ispod zemlje spojeni. I on je uh, eruptiro jučer. I... Možda danas u dnevniku isto. To će da, obavezno danas pogledajte dnevnik. Biće, us, bio je baš, š, Šprajc je bio danas e, isto dole. Aha. I javljanje je napravio sam sebi e, za ovaj na večer direkt Direct. U kontakt emisije, da. Da, sam sebi se javlja e, iz Vulkana i ovaj e, sve krca to lave. I full je fora jer... E, ne izlazi ona klasična crvena lava nego plava. Jer je Hrvatska obojena u plavu. Na vlasti je HDZ. Znači tamo gdje je, to vam je inače poznato, tamo gdje je na vlasti HDZ u svijetu vam je plava lava, a gdje je crvena a, lava... To je. <laughs> da, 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 dobro, dobro. Ok, ništa, onda hvala lijepa, evo, baš me je zanimalo o čemu se radi, jer kako god je teška Ali sad je, sad je sve ok, e, vulkan je prestao eruptirat. I, e, ali se nažalost aktivirao sa desne strane jedan gejzir. Dobro. I ogromne količine vode izlaze iz gejzira. Preko 17 tona po metru kubnom na sat. Ozbiljno. I on je ugasio lavu. Lavu. I to se sad spojilo i napravio se jedan živi tunel koji je sad atrakcija i svako ko prođe ispod tog tunela, ako zaželi dvije želje, treća mu se ostvari. Aha, dobro. Ništa, gospodine, oprostite na smetni, onda Može, baš me je Gledajte večeras, što... bit će kod šprajca odmah prva, okay. ako ne prva, onda druga tema. Ok, hvala vam lijepo. Može, gospođo, doviđenja. Nasmetni, doviđenja.